prije nego iznesem moju žalbu za javnost, mogu svima objaviti da sam prije nekoliko dana dobio uvjerenje da prema raspoloživim podacima kazne evidencije ovog ministarstva, znači to je ministarstvo pravosuđa, sudskom presudom nisam osuđen u smislu članka 9 stavke 4 i 5 zakona o izborima zastupnika u Hrvatskom saboru. Uvjerenje se izdaje podnositelju u svrhu sudjelovanja u postupku kandidiranja na izborima za zastupnike u Hrvatski sabor. To mi je potpisao viši upravni savjetnik Dragan Bjelobaba. Znači, gospodo, sada što iznosim, to je u javnom interesu, tako da nema opet nekog temelja da mi bilo tko pošalja opet neku prijavu ili se žali na to. Inače sam žalbu na presudu prekršajnu poslao i dobio odgovor od prekršajnog suda da je primljeno u Varaždinu i od Visokog prekršajnog suda također u Zagrebu. Tak da su žalbe stigle, a te žalbe su ove. Prigovor na prekršajni nalog sutkinje u Varaždinu Vesne Poljan od 27. travnja 2020. godine. Poštovani, moj prigovor odnosi se na optužbe koje su neutemeljene jer su izrečene tijekom kampanje predsjedničkih izbora. Ja sam se kandidirao. Kao dokaz u ovom pismu kopija je mog očitovanja da prihvatim kandidaturu za predsjednika Republike Hrvatske koja je uvjerila sutkinja Bosiljka Malnar 25.11.2019. godine u Općinskom sudu u Varaždinu. Dakle, priložio sam ovo očitovanje da se kandidiram za predsjednika kao dokaz. Nisam bio samo izazvan nedoličnim ponašanjem takozvanih oštećenika Benčića i Vrtarića, nego sam i činjenicama dokazao kako su oboje počinili teško kazno djelo i to zataškali. U prilogu je i kopija kaznene prijave koje su se odgovorne institucije oglušile, ali sada je cijeli slučaj dobrodošao u mojoj političkoj kampanji protiv korupcije i kriminala u redovima policijske uprave u Varaždinu. Sama prekršajna prijava djelo je spomenutih protiv kojih sam podnio 17.1.2012. godine u policijskoj postaji Ludbreg kaznenu prijavu i tek nakon toga su oni mene 23. siječnja, znači ovo je bilo jedno siječnja, optužili u istoj policijskoj postaji za takozvano vrijeđanje službenih osoba. Evo, kaznena prijava od koju sam poslao na mnoge adrese, ali nisam primio još odgovor. Dakle, mogu jedino ovu kaznenu prijavu javno iznesti sa tu javnost preko YouTube-a da vidite o čemu se radi. Možda budu odgovorne institucije ipak onda odgovorile na to. Dakle, kaznena prijava, ona je poslana 17.1. Ja, Markovčić Robert, ovim putem kao oštećenik prijavljujem sljedeća kaznena djela i njezine počinitelje. Prvo optuženog Sašu Vrtarića, policijskog službenika u Varaždinu, počinitelja kaznenog djela 304 po točki 2 Kaznenog zakona Republike Hrvatske, a to je lažno prijavljivanje kaznenog djela. Tko lažnom prijavom, podmetanjem tragova i na drugi način izazove pokretanje kaznenog postupka protiv osobe za koju zna da nije počinitelj kaznenog djela, a ne radi se o kaznenom djelu koje se progoni po privatnoj tužbi, kaznit će se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Kriv je za optužnicu Općinskog suda u Varaždinu, broj KDO 376-19-2 i presudu poslovni broj 30K351-3
2019-32 koja se temelji na krunskom dokazu od njega iznišenog pištolja M57. Isti je navodno pronađen kod mene 21.2.2019. godine, ali se ne nalazi u popisu oduzetih predmeta. Načelnik policijske uprave Varaždinske Predrag Benčić potvrdio je nepostojanje pištolja i time ujedno dokazao 10. prosinca 2019. godine zločin Saše Vrtarića u pisanom obliku. Dakle, da to objasnim one koje ne shvate. Oni su mi došli u kuću zbog lažne prijave antifašista. Nisu našli ništa šta je mogu teretiti i onda je Saša Vrtarić prvo izmišljao dokaze i onda je upisao da je pronađen pištolj. Znači, ne postoji to u popisu oduzetih predmeta, nego je to bio temelj optužbe i presude. Tako da, oni dođu vama doma i ako ništa najdu, onda dobijete kasnije neku presudu i optužbu da su našli bilo kaj. Znači, mogu lagati da su našli kao sad pištolj, mogu lagati da su našli kilo droge, mogu bilo šta lagati. A to je učinio Saša Vrtarić, zato molim tu sad ljude, ukoliko ima još informacije o tome da je Vrtarić Saša izmišljao dokaze ili ih krivotvorio, da mi se onda jave sad tu u komentare, da to onda možemo prenijeti u javnost u tim izborima za Sabor, da ljudi doista vide da nije samo ona Rimac krala, nego tu je puno više kriminala u našoj države i u našoj blizine. Ja se kandidiram u 3. izbornoj jedinici, to je Varaždinska županija, Međimurska i Krapinsko-Zagorska županija. I ljudi, znači biračko tijelo, ono je žrtva tih kriminalaca u policiji, sudstvu i u DORH-u. Tako da se zalažem ne samo kao žrtva tog kriminala, nego isto kao mogući saborski zastupnik, da već jednom očistimo Varaždinski sud od tih kriminalaca. Znači dalje. Drugo optuženog Milivoja Dretara, učitelja iz Jalžabeta, koji je mene lažno prijavio za iskop rupe na tumulusu u Jalžabetu, što je bio razlog pretresa. Kako se nisu mogli dokazati njegove tvrdnje, paralelno je podignuta druga optužnica da se opravda pretres i maltretiranje nepotrebnim policijskim radnjama. Kako je Milivoj Dretar dao lažni iskaz i on bi bio pokretač, a došao do optužnice presude, ispunjeni su također uvjeti kaznenog djela 304.2. Dalje, 3. optuženog načelnika uprave Predraga Benčića, koji je nakon moje žalbe da je Saša Vrtarić krivotvorio oduzete predmete i preparirao u navodne dokaze, pismeno odgovorio 13. rujna 2019. godine da su moje tvrdnje nakon njegove kontrole neutemeljene. 5 dana nakon toga zamjenik općinskog državnog zamjenika Krešo Barlek podiže optužnicu na temelju lažnih krunskih dokaza. Ujedno i predlaže strožu kaznu i time izriče ucjenu ako bi se ja žalio na izričenu presudu. Kako sam se žalio na presudu, u zadnjem roku ona je ostala nepravomoćna i nedjelo Saše Vrtarića je razotkriveno, što je Predraga Benčića prisililo da prizna istinu o nepostojanju pištolja, na kome se temelji optužnica. Nakon toga još nije pokrenuo kazneni postupak protiv počinitelja kaznenog djela Saše Vrtarića, što je znak zlouporabe položaja i ovlasti u zataškavanju zločina i time je dodatno dokazana njegova krivnja i po zapovjednoj odgovornosti. Kako je u cijeli slučaj upleteno više od 3 počinitelja, slučaj poprima karakteristike zločinačkog udruživanja, članak 328 Kaznenog zakona Republike Hrvatske, za što je predviđena kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. To čini počinjenja nedjela još težim, a po ponašanju okrivljenika očito njima ovo nije prvo zlodjelo.
postoje indicije za višegodišnju sinkronizaciju u istim ili sličnim radnjama na štetu hrvatskih građana, ugleda policije i vjere u pravosudni sustav Republike Hrvatske. Pošto je dokazni materijal opširan, nije priložen u kaznenoj prijavi, ali ću rado priložiti dodatno na upit i dostaviti kod prvog suđenja, pa time molim za obavijest i nadam se brzom kriminalističkom obradom ovog sramotnog slučaja. Znači ja u policijskoj postaji to predam i onda me policajac na šalteru pita da li želim potvrdu, potpis. Ja se začudim i onda on potpiše kaznu prijavu koju je on zaprimio da potpiše sebi. Znači nema razlike ako on baci kaznu prijavu u koš da li gori njegov potpis ili nije. Ja sam isto prvi put predala kaznu prijavu protiv policije i onda sam trebao, nažalost iz neznanja sam to zazeznuo, trebao sam potražiti da se policajac u Ludbregu potpiše na kopiju te prijave koja bi kod mene ostala, da ja mogu dokazati tko je to poprimio i zašto to nije prosljeđeno dalje. No dobro, imam ja potvrde o slanju kazne prijave i znam na koje institucije i na koje imena je to onda poslano. Znači, idem dalje sa žalbom na ono prekršajnu kaznu. Biračko tijelo ima pravo doznati pravo stanje u policiji, tužiteljstvu i sudstvu, jer u Varaždinu pravo nažalost nije pravda, pa ovom nepravomoćnom presudom mogu ubrati samo u narodnu simpatiju. Jer ljudi vidite i sami da kako je stanje, kaj se s nama radi, a može biti samo još puno gorije, a ovo je sigurno samo santa leda, stanje je mnogo gorije u sudstvu u Varaždinu. Same optužbe prekršajnog naloga neutemeljene su zbog istinitosti činjeničnih tvrdnji, odnosno jer su moje izjave bile iznijete u obavljanju mojih političkih dužnosti i obrane svojih prava. Dakle, moje izjave koje su vađene iz konteksta da bi poslužile kao temelj optužbe, iznio sam u javnom interesu i drugih već opravdanih razloga. To što se načelnika uprave Benčića u policiji zove Tikvin Cvijet, kao umjetnik i esteta ne smatram uvredom jer je milozvučan nadimak, a ne pogrdni naziv. Kako je moje djelovanje u medijima međunarodnog karaktera, dužan sam u ovom slučaju obavijestiti svoje pratitelje jer se radi o napadu na mene, moj lik i moje djelo. To potvrđuje i činjenica hvalisanja Benčića pred saborskim zastupnikom Anđelkom Stričakom, tajnikom HDZ-a, koji je smatrao da je već odlučeno kako budem ja strpan i ušutkan na nepoznato. Znači oni bez DORH-a, bez suda, oni se već hvališu i njima je to gotov čin da budu vas nekam strpali. Tako da to isto su karakteristike zločinačke organizacije. Sve činjenice moraju zadovoljiti kao dokaz da nisam kriv, nego sam žrtva ovog prekršajnog naloga. Sama novčana kazna ili bilo kakva druga bila bi sramota za sustav koji želim svojim političkim djelovanjem dovesti opet u red na ponos vas kao službenika i nas kao korisnika usluga, to jest naroda. U ovom smislu apeliram da se prekršajni nalog odbaci i na vašu suradnju da se osobe kao Benčić i Vrtarić napokon privedu pred lice pravde, kako ne bi kao do sada svojim manipulacijama dalje štetili ugledu policije. Štovanjem dana 29.6.2020. godine, Markovčić Robert. Znači ljudi, vi vidite kako je gledo stanje kod nas, a bit će mnogo gorije nakon izbora, kada onda budemo doznali da smo opljačkani. I onda kada nam budu nametili onaj drugi val lažne korona pandemije. Ovo isto neka vam bude primjer da se ne smije popustiti pred kriminalcima, pred zlu i pred ovim koji su uništili našu domovinu i naš narod. Ali to nije trajno, to je privremeno i naš je zadatak da mi to dovedemo u red.
ja ne mogu bez vaše pomoći, ne mogu bez vašeg glasa na izborima, ali ću dati sve od sebe koliko je u mojim rukama i mojim mogućnostima da ostvarim obećano. Laka vam noć.